Reci mi i zaboravit ću. Nauči me i zapamtit ću. Uključi me i naučit ću. Voliš li život? Onda nemoj gubiti vrijeme, jer to je ono od čega se život sastoji. Dobro napravljeno je bolje nego dobro rečeno. Možete odgoditi, ali vrijeme neće. Tko može imati strpljenja, može imati što hoće. Životna tragedija je što prerano starimo, a prekasno postajemo mudri. Čuvajte se malih troškova. Malo curenje će potopiti veliki brod. Novac nikada nije usrećio čovjeka, niti će ga usrećiti. U njegovoj prirodi nema ničega što bi moglo donijeti sreću. Što ga više ima, više se želi. Ako je vrijeme najdragocjenije od svih stvari, gubljenje vremena mora biti najveća rasipnost. Kad ste u nedoumici, nemojte. Onaj tko želi živjeti u miru i spokojstvu, ne smije govoriti sve što zna ili sve što vidi. Ulaganje u znanje najbolje se isplati. Neki ljudi umru s 25 godina i nisu pokopani do 75. Nikad nije bilo dobrog rata ili lošeg mira. Bez stalnog rasta i napretka, riječi kao što su poboljšanje, postignuće i uspjeh nemaju značenje. Ili napišite nešto vrijedno čitanja ili učinite nešto vrijedno pisanja. Potrebno je mnogo dobrih djela da bi se izgradila dobra reputacija, a samo jedno loše da bi je izgubili. Energija i upornost pobjeđuju sve. Iskrenost je najbolja politika. Marljivost je majka sreće. Onaj tko se zaljubi u sebe, neće imati konkurenciju. Tri su stvari izuzetno teške: čelik, dijamant i spoznati samoga sebe. Pobuna protiv tiranina je poslušnost Bogu. Lakše je spriječiti loše navike nego ih prekinuti. Ako se ne pripremite, pripremate se za neuspjeh. Nikad ne ostavljajte za sutra to što možete učiniti danas. Rani odlazak u krevet i rano ustajanje čini čovjeka zdravim, bogatim i mudrim. Izgubljeno vrijeme se nikada više ne nalazi. Mjesto za sve, sve na svom mjestu. Onaj tko je dobar za pravljenje izgovora, rijetko je dobar za bilo što drugo. Kad završiš s mijenjanjem, gotov si. Radni čovjek je sretan čovjek. Neradnik je taj koji je jadnik. Ako te pokreće strast, neka razum drži uzde. Ne skrivajte svoje talente. Napravljene su za korištenje. Što je sunčani sat u hladu? Nikada nemojte miješati pokret s akcijom. Nisam pao na testu, samo sam pronašao 100 načina da to učinim pogrešno. Da biste uspjeli, skočite na prilike jednako brzo kao i na zaključke. Radi kao da ćeš živjeti 100 godina. Moli se kao da ćeš sutra umrijeti.